Hrvatski je Jadran gotovo savršeno odredište za odmor, a njegovih 1185 otoka i otočića krijući brojne prelijepe uvale. Začudne prizore. Slikovite spilje. Idilična sidrišta. Gurmanske oaze. I romantične lučice nedvosmisleno upućuju na to da se tako nadrealno privlačnim akvatorijem jednostavno mora ploviti. Ovo izdanje Dream Point nautičkog videopeljara posvetili smo južnom Jadranu, povukavši fiktivnu granicu od Splita do Visa i obuhvativši sva relevantna nautička odredišta od spomenute linije pa do Dubrovnika. U našem drugom videopeljaru obrađeni su Istra, Kvarner i Sjeverni otoci, dok treća kaseta prikazuje srednji Jadran, od Sedmovraća preko Kornata sve do otoka Šolte. Plovite li južnim Jadranom u ljetnim mjesecima, nemate pretjeranog razloga za strah, jer vas uz uobičajeni osvježavajući ljetni vjetar Maestral, najbolji znak stabilnog vremena, tek ponekad mogu iznenaditi kratkotrajne nevere, termičke vrtložne oluje koje znadu pristizati ljeti velikom brzinom sa zapada, no rijetko kad traju dulje od pola sata. Jačeg vjetra na južnom se Jadranu zna naći u Hvarskom i Pelješačkom kanalu, dok se bure treba čuvati u Bračkom kanalu i podno Biokova. Područje južnog Jadrana ljeti obiluje sunčanim danima, visokim temperaturama zraka i mora, niskim postotkom vlage i ugodno svježim noćima. Razlika između plime i oseke ljeti rijetko prelazi 40 cm, a morske struje ne predstavljaju problem pri navigaciji. Magle na južnom Jadranu gotovo da i nema. Odlučite li se na zimsku plovidbu, u ovom se dijelu Jadrana valja ponajviše čuvati vjetra koji puše s jugoistoka, a domaći mu je naziv Jugo. Nakon konciznih saznanja o vremenskim specifičnostima, red je da se posvetimo uživanju u ljepotama južnog Jadrana. Usidrite li se u nekoj uvali, zasigurno ćete se poželjeti okupati. A to u ljetnim mjesecima na južnom Jadranu predstavlja i više od užitka. Poradi ugodnih temperatura vode od oko 25 stupnjeva Celzija, iznimne čistoće i bistrine mora, šumovitosti obale i raznolikosti morskog dna. Sve popularniji pristup otkrivanju ljepota mediteranskih voda predstavlja i sportsko ronjenje, a u tom smislu na južnom ćete Jadranu naići na zaista iznimne lokalitete za otkrivanje podmorskih ljepota. Svakako da začudne podvodne prizore nudi Biševska modra špilja, no za njom ne zaostaje niti ona manje poznata, u blizini rta Velo Dance na zapadnoj strani Korčule. U vodama pak, oko otočića Prežba i Vlašnik na zapadnoj strani Lastova, naići ćete i na potopljeni brod, a nadrealne podvodne prizore nudi i akvatorij uz otočić Bijelac u Lastovskom kanalu. Nakon sidrenja ili priveza u nekoj od otočkih lučica, savjetujemo vam uspjeti se na neki obližnji brežuljak, jer su gotovo svi od njih dohvatljivi zahvaljujući kozim i inim stazicama. Tu će vam se u pravilu ukazati vidici okolnog arhipelaga, zbog kojih se iza ljetnih vrućina valja koji put preznojiti. Unutrašnjost južnojadranskih otoka nije ništa manje zanimljiva od njihove obale i nautičarima svakako savjetujemo da koji put usidre brod, unajme skuter, bicikl ili neki drugi autentični oblik prijevoza i dadu se u istraživanje svega relevantnog što ne leži na samoj obali. Stanovništvo južnog Jadrana, gotovo tradicionalno okrenuto turizmu, ribarstvu i poljoprivredi, sastavni je dio općeg mediteranskog ugođaja, pa smještanima valja ponekad pročakulati o životu i ljepotama pojedinog lokaliteta. I prije no što se uputimo na video lutanje od Brača do Dubrovnika, ponešto i o gurmanskim iznenađenjima, koje zasigurno zna cijeniti svaki nautičar.
U skrovitim uvalama i lučicama južnog Jadrana naići ćete na mnoge gastronomske kutke dobre, pristupačne i autohtone lokalne kuhinje. Najupečatljivije gastropunktove spomenut ćemo i u nautičkim peljarima, dok se sveobuhvatan i studiozan prikaz konoba, restorana i zanimljivih receptura nalazi u našem gurmanskom videovodiču Hrvatskog Jadrana, pa sladokusce upućujemo da ga bezuvjetno uvrste u svoju Dream Point videozbirku. Naše južno izdanje nautičkog peljara započinjemo Bračem, najprostranijim dalmatinskim i najvišim hrvatskim otokom. Sa 780 metara visokom Vidovom gorom, legendarnom bolskom plažom Zlatni rat, s 20 pitoresknih naselja, maslinicima, kamenolomima i slikovitom unutrašnjošću, Brač je višeno vrijedan turističkog posjeta. Zaplovimo oko njega sjevernom obalom, od Supetra prema istoku, u potrazi za lijepim uvalama i mjestašcima za odmor i uživanje. Supetar je trajektni most prema obližnjem Splitu i novovijeka prijestolnica Brača. Doplovite li do njega u sezoni, unatoč dugačkom trajektnom molu i lučici s podosta vezova, možda ćete se, poradi uobičajene ljetne gužve, morati vezati uz bok već pristiglih plovila. Po svemu, Supetar je turistički gradić, pa ga tako treba shvatiti i doživjeti. Hotelsko naselje s lijepim plažama nalazi se u okolo rta Svetog Nikole, a u blizini se smjestila i uobičajena infrastruktura noćnog života i zabave. U samom gradu prošećite pak živahnom rivom i trgom ispred župne crkve Svetog Petra. Krenimo dalje, jer nas na našoj 175 km dugoj plovidbi oko otoka čekaju još brojna ugodna iznenađenja. Na 2 milje plovidbe prema istoku, u uvali prije šumovitog rta sa svjetionikom, smjestila se lučica Splitska, u kojoj se može vezati uz 2 isturena pristana s dubinama od 4 i 3 metra, no napominjemo kako je luka sigurna tek za lijepa vremena. Na nešto manje od milje plovidbe, novi svjetionik uputit će vas na slikovitu ribarsku lučicu Postira, gdje se može pristati uz 1 od 2 mola s dubinama od 2 do 3 metra, a potom na maloj tržnici ili kod mještana nabaviti odlično maslinovo ulje ili pak svratiti do 4 km udaljenog mjesta Dol, gdje se u rustikalnoj konobi Toni mogu okusiti prvoklasne mesne delicije s gradela. U plovidbi prema istoku zastanite i okupajte se u uvali Lovrečina s lijepom pješčanom plažom, no pripazite na iznimne pličine, pa potom nastavite sve do sljedećeg svjetionika koji upućuje na razmjerno zaštićenu luku do padljivog mjestašca Pučišća. Izrazito mediteranskog ugođaja i amfiteatralne urbanističke strukture, ovaj rezački i klesački centar legendarnog bračkog kamena svakako je vrijedan pristajanja i razgleda. Nautičarima neizostavno valja posjetiti i slikovitu trokraku uvalu luka, a u ovom se dobrom zakloništu može sidriti na 3 do 5 metara dubine. Slikovita lučica Povlja svoju otvorenost buri nadoknađuje zavidnim izborom povijesnih spomenika i lijepim kupalištem pod obližnjim svjetionikom. A na putu do istočnog bračkog grta Lašćatna vrijedi se još usidriti i okupati u slikovitoj uvali Voščica. Iza Punte smjestila se i uvala Rasotica, pogodna za sidrenje i kupanje. A potom nas put vodi do najistočnijeg i najmlađeg bračkog mjesta, Sumartin. Krenuši zatim južnom obalom Brača, od Sumartina prema zapadu, plovit ćemo uz razmjerno nerazvedenu obalu sve do prvog otočkog Dream Point odredišta, popularnog Bola. Imate li ljeti sreće, u Bolskoj ćete luci na istočnom lukobranu uhvatiti neko mjesto, no za lijepa je vremena lagodnije sidriti s istočne ili zapadne strane znanog Zlatnog rata, koji neprestano mijenja svoj pješčani oblik zavisno od struja i vjetrova. Kad se umorite od kupanja i brojne sportsko-rekreativne ponude, posvetite se i samom Bolu, gdje danju valja posjetiti Dominikanski samostan, mjesnu tržnicu, prvu vinarsku zadrugu, a uvečer konobu Gušt, ljetno kino, neki od brojnih kafea.
dok će se mlađi naraštaj električnim vlakom zasigurno zaputiti u disco klub kod Štimca. No zaplovimo dalje prema zapadu, obalom koju Bračani iz vidljivog razloga nazivaju plaže. Pa zastanimo na tren u maloj uvali Farska, gdje se za dobra vremena može sidriti pred lijepim žalom. Putem prema zapadu naići ćete i na niz dopadljivih uvala poput Blaca, Krušice, Smrke i Maslinove. A naredna pod nazivom Lučice, poradi više krakova, predstavlja i dobro zaklonište od vjetrova i velikog mora. Zavirit ćemo na tren i u lijepo sidrište u uvali Osibova, a potom kroz Splitska vrata nastaviti sve do jednog od najljepših obalnih mjesta, Milne, gdje će vas u dubini zaljeva ugodno iznenaditi i jedina bračka marina. Dah mediteranskog ugođaja, dugačka riva, barokna crkva, skaline pred Sorgatovom lođom i drugi oku ugodni motivi. Brodeći od Milne na sjever, naići ćemo i na Lučicu Bobovišća, sidrište i pristanište s dva malena šumovita kraka i lijepim Gligovim dvorcem. A nastavimo li dalje preko Stipanske, Terta, Gomilica, stići ćemo i do Lučice Sutivan, udaljene koje dvije nautičke milje od Supetra, gdje smo i započeli našu bračku plovidbu. Brač, međutim, nećete upoznati kako treba, odbijete li otkrivati njegovu autohtonu unutrašnjost. Kako se sve do 15. stoljeća život Bračana poradi straha od turskih i inih nasrtaja odvijao u naseljima u unutrašnjosti, to ona i ponajbolje govore o povijesti otoka, jednog od rijetkih na Jadranu gdje su stoljećima ratari i pastiri dominirali nad mornarima i ribarima. Na stara bračka vremena ukazuju i bunje, praoblici mediteranskih nastambi, kao i brojni antički i srednjevjekovni spomenici razasuti unutar otoka. Brač tako ne valja napuštati bez posjete slikovitim ložišćima na zapadu otoka, mjestima Nerežišća i Praznica u središtu, šarmantnom Škripu u blizini sjeverne obale i autohtonim, gotovo nedirnutim Murvicama u blizini Bola. Poseban doživljaj predstavlja i izlet na Vidovu goru, gdje ćete cestom uživati u gustoj šumi alepskih borova, a na samom vrhu u senzacionalnom pogledu na susjedni Hvar. Gurmani će pak u restoranu Vladimir Nazor moći kušati tradicionalne mesne delicije poput janjačih tripica ili najpoznatijeg starog bračkog recepta imenom Vitalac. Zaplovimo od Brača prema Hvaru, najduljem i najsunčanijem otoku Jadrana, gdje će vas sunce grijati 2720 sati godišnje, gdje ćete, imate li ronilačke sreće, u vodama oko zapadne obale ugledati najljepšeg morskog konjica, a na otočkim obroncima najkvalitetniju lavandu Mediterana, i gdje ćete, obilazeći unutrašnjost cestom od Vrbanja prema Humcu, naići i na farmu znatiželjnih nojeva. Prije poučno-informativnog obilaska, nautičarima dužno upozorenje. Vjetrovi u kanalima uokolo Hvara znaju biti jači no drugdje, a razblažujući maestral ljeti u Hvarskom kanalu stvara respektabilne valove. Plovidbu Hvarom započnimo od sredine sjeverne strane otoka, od slikovite Jelse, do brano izložene Buri, gdje se u zapadnu stranu rive, pred lučkom kapetanijom, nautičari mogu vezati na dubini od 2 do 3 metra, dok je istočna obala u luci namijenjena frekventnom brodskom prometu. Prošećite se u mjestu do tržnice i zastavite na dopadljivom trgu uz crkvu Svetog Ivana. Na putu prema zapadu možete se sidriti i okupati do obližnjeg rta Glavica, a zatim uploviti u začudno mjestašce Vrboska, koje poradi kanala podsjeća na minijaturnu Veneciju. Uz crkvu za nautičare u Vrboskoj je smještena i marina, a poviše nje i restoran Gardeli, gdje spravljaju odličan crni rižoto. U samom mjestu neizostavno pogledajte jedinstvenu crkvu, tvrđavu Svete Marije, izvedenu potpuno izvan uobičajenih standarda.
a zaplovimo dalje prema zapadu, gdje već prvo ugodno sidrenje nudi južna strana nudističkog otočića Zečevo, a potom nastavimo i do trokrake uvale mjesta Pazina koja nudi dobro zaklonište. Plovidba prema Starigradu u znaku je nebrojenih uvala, no u mnogima je poradi podmorskih kabela zabranjeno sidrenje, što na svu sreću nije slučaj s dubokom valom Žukova, dobrim zakloništem i lijepim kupalištem, gdje će vam se učiniti kao da ste sidrili na nekom slanom jezeru. Zaokrenete li iza rta Kabal u Starigradski zaljev, usidrite se i okupajte u jednom od 7 krakova uvale Tiha, najboljim prirodnim zakloništem ovog dijela Hvarske obale. U samom Starigradu pokušajte pronaći privez na južnoj rivi nakon lukobrana sa Svjetionikom, a potom se neizostavno prošećite uskim ulicama, razgledajte Hektorovićev ljetnikovac, a kad ogladnite, navratite u konobu Jurin podrum na grdobinu u umaku od Linova. U nastavku plovidbe prema zapadu i rtu Pelegrin čeka nas ponovno razvedena obala s 10 uvala, od kojih izdvajamo Gračišće, Lučišće, Beričinu i Stiniju. Sve 4 s lijepim žalima za kupanje i sunčanje, a potonja i s lukobranom za privez. Valja upozoriti i na dopadljivo sidrište uvali Duga, a ljepotom se posebno ističe i naredna Parija s idiličnom šumicom i restoranom, uz upozorenje na opasnu pličinu na njenom zapadnom ulazu. I evo nas na južnoj obali otoka, gdje ćemo prvo posjetiti samo mjesto Hvar, u kojem vas na istočnom dijelu rive čeka tek nekoliko mjesta za privez, pa vam u ljetnoj sezoni počesto preostaje tek sidriti u samoj luci. Sam Hvar jedan je od najljepših urbanih lokaliteta Jadrana, a time i znani turistički centar. Tko voli ljetnu vrevu, ovdje će doći na svoje, no usto mu vrijedi razgledati gradske zidine s tvrđavom fortica iz 15. stoljeća, raskošnu gradsku lođu, te glavni trg s katedralom Svetog Stjepana. Hvar burno živi i noću, kad ćete po njegovim trgovima, kavanama i šetalištima naići i na ulične svirače, portretiste i slikare, majstori ljetnih koktela i temperamentne plesačice. Zaputimo se dalje prema istoku, gdje ćemo, prošavši kraj otočića Pokonji dol sa Svjetionikom, naići i na mjesto Milna. A potom se vrijedi usidriti u idiličnoj uvali Dubovica, gdje uz lijepu šljunčanu plažu ljeti rade i 2 neformalna gastro punkta. Ploveći dalje, impresionirat će vas strma obala s najboljim hvarskim vinogradima, no i nedostatak dobrih zakloništa. Za lijepa vremena uputno je zastati u lučici Sveta Nedjelja ili pak u mjestu Zavala, logičnom ishodištu prema susjednom otoku Ščedru. Između dalje plovidbe oko Hvara i razgleda njegove unutrašnjosti, odlučili smo se za Potonje poradi iznimno atraktivnih i autohtonih mjestašca razasutih po sredini otoka. Odvojite vrijeme za kopneni posjet idiličnom Brusju, gdje neki mještani u svojim kućama postavljaju muzejske zbirke i gdje lokalni magarci neobično vole nogomet. A potom krenite preko starih grablja u razgledavanje Svirča, Vrisnika i autohtonog mjestašca Pitve, gdje je vrijedi posjetiti konobu zdrave i prirodne hrane Komin. Nastavite li istom cestom prema jugu, proći ćete začudnim tunelom prokopanim u živoj stijeni, a potom skrenite do Svete Nedjelje, gdje uza staro mjestašce i okolne vinograde u vinariji Plenković valja kušati probrana hvarska vina. Preko puta Zavale smjestilo se Ščedro, otok iznimne razvedenosti i analogno tome najbolje zaklonište ovog akvatorija. Južna strana otoka nudi 2 dopadljive uvale, Borova i Čarnjeni, dok pravu nautičku poslasticu predstavljaju 2 vale sjeverne strane otoka. U prvoj od njih imenom Mostir obavijestit će vas već na ulazu da je vez uz 2 bove besplatan, a u slikovitoj lučici s 5 kuća i bogatom povješću moći ćete kupiti odlično ščedarsko maslinovo ulje, no i ponešto prezalogajiti.
Drugi ščedarski nautički biser, odabran među 10 Dream Point odredišta Južnog Jadrana, jest nadrealno lijepa trokraka uvala Lovišće ili Veli Porat. Svaki od krakova vale nudi sigurno sidrište i po jednu kultiviranu gostionicu, a onaj zapadni i bove za privez. Uvala Lovišće jedna je od onih koja izaziva žal što ljeto i nautička sezona ne traju vječno. Navigare necesse est, vivere non est. Uzviknuli su mnogi ploveći među 20 paklenih ili paklinskih otoka, otočića i grebena, koji nautičare očaravaju svojom začudnom razvedenošću i ljepotom. Neka vas nipošto ne zavara naziv ovih otoka, jer on potiče od smole pakline, kojom su se premazivali brodovi, a ne, kako bi možda pomislili, od jednog nelagodnog nebeskog odredišta. Najbliže Hvarskoj luci smjestio se prvi u nizu, Jerolim, a on je uglavnom popunjen brojnim dnevnim izletnicima s Hvara koji ljeti negiraju tekstilnu industriju. Na sljedećem će, međutim imenom Marinkovac, nautičari doći na svoje, u južnoj uvali Stipanska, kao i u lijepom sidrištu Ždrilca na sjeverozapadnoj strani otoka. No u prolazima, među spomenutim, kao i otočićima Planikovac i Borovac, treba budno paziti na pluseve i pličine. I doplovi smo do najvećeg od paklenih otoka, Svetog Klementa. U njemu se redom na južnoj strani nižu lijepe uvale. U prvoj i najpopularnijoj, imenom Vinogradišće, možete sidriti na pješčanom dnu, kupati se na šljunčanoj obali, a potom prezalogajiti morsko jaje, škampe i hvarsku gregadu u restoranu Menegel. Dvije naredne u nizu, Stare Stane i Taršće, nisu oplemenjene restoranima, pa u njima možete uživati u miru i utihi, dok naredna, imenom Soline, nudi dobro sidrište i šetnju do jedinog naseljenog mjesta Vlaka. Druželjubivi se nautičari pak mogu vezati u najpopularnijoj dalmatinskoj marini Palmižana, na sjevernoj strani Svetog Klementa i prošetati se lijepim otočnim stazama oplemenjenim tropskom vegetacijom. Vis, starim imenom Isa, otok tajni, otok ribara, očuvanosti, komiške falkuše, autohtone bugave i tradicionalnih gastrobisera poput pašte fažol na brujet, zaista je posebno nautičko odredište koje prije svega ulijeva strahopoštovanje. Vis se spominje još u Neolitu, a njime su vladali i na njemu obitavali svi koji su to mogli, od Grka i Rimljana, Ilira, Mlečana, Engleza i Habsburgovaca. U okolo otoka svi su vjetrovi jaki, a zimi se treba posebice čuvati juga i jugozapadnjaka, no unatoč navedenom, Vis je jedna od najomiljenijih nautičkih destinacija. Približimo mu se sa sjeveroistoka i uplovimo u prostranu Višku luku, gdje će nas u uvali prvo pozdraviti Češka vila, engleska utvrda Fortica, a potom i slikoviti poluotok s crkvom i samostanom Svetog Jeronima. U Visu je na glavnoj rivi postavljen veći broj korpomorta za nautičare s priključcima za struju i vodu, a za pušuli jače, bura ili jugo, može se sidriti u uvali Stonca. U Visu valja posjetiti njegovo slikovito istočno naselje Kut i u njemu kušati tjesteninu s jastogom u konobi Vatrica ili pak tunu u bijelom vinu u restoranu Pojode. Zaplovimo li od Viške luke prema istoku, nakon koje dvije milje dočekat će nas svjetionik na rtu Stončica i uputiti nas na istoimenu uvalu koju smo, poradi njene neskrivene ljepote, uvrstili u prestižno društvo odabranih Dream Point nautičkih odredišta. Stončica je dobro zaklonjena od vjetrova, u njoj se sidri na pješčanom dnu i dubini od 5 do 6 metara, a nakon kupanja i sveopćeg uživanja, valja svratiti do idilične tropske konobe Stončica, u kojoj poduzetna braća Lincir spravljaju sjajne brudete i janjeće delicije od onog što sami ulove, uzgoje i zasade. Krenemo li dalje, uskoro ćemo se naći i na jugoistočnoj strani Visa, gdje će nam pozornost privući skupina otočića. Pod jednim od njih,
imenom Budikovac lijepo je sidrište i još ljepše kupalište, a pred drugim, imenom Ravnik, valja zastati i pomoćnim čamcem proveslati kroz atraktivnu zelenu špilju. U blizini je i najbolje zaklonište na putu do Komiže, Luka Rukavac. A nastavimo li na zapad prema Komiži, svakako treba zastati u narednom Dream Point nautičkom odredištu Uvali Mala Travna. Iako je u uvali tek jedna bova za privez i premda južni vjetrovi ondje znaju pomutiti ljepotu boravka, Malu Travnu jednostavno morate posjetiti poradi bistrog mora, starih kućica i neformalne rezidencije zdrave i tradicionalne hrane, koja se kuša na terasi Senka Karuze, pisca, filozofa i gastromajstora. Degustirajte Senkovu travaricu i ekološko vino Plovac, kozji sir i slane inčune ili pak riblju juhu i brudet na pašta fažol. Niti sljedeća vala imenom Stiniva ne predstavlja dobro zaklonište, ali je za utihe valja posjetiti zbog jedinstvene nedirnutosti. I evo nas i u legendarnoj ribarskoj Komiži, gdje se možete krmom vezati uz lukobran, dok sidrenje poradi brojnih korpomorta nije najidealnije rješenje. U Komiži ponajprije treba udahnuti osobeni ugođaj, pogledati samostan, pročakulati smještanima, vidjeti legendarnu falkušu i zaviriti u ribarski muzej s najvećom zbirkom mornarskih čvorova na svijetu. Za okrijepu preporučamo konobu Bako, gdje se može probati autohtona komiška slana pogaca, ali i sve druge morske delicije od kojih neke na stol pristižu gotovo iz samog bazena. Isplovimo li iz Komiže prema Visu, na sjevernoj strani otoka nudi nam se uvala Oključna, a odmah do nje i sidrište u trokrakoj vali Gradac, dok je neposredno prije Visa uputno posjetiti luku Rogačić i usidriti se i okupati pred njenim istočnim krakom, gdje je otočić ucrtan na karti, vremenom postao dio kopna. Tko doplovi do Visa, svakako će posjetiti i susjedno Biševo i njegovu nezaobilaznu modru spilju do koje se može malim čamcem, ostavite li nekoga na brodu u uvali Balu. Modru spilju, nastalu djelovanje mora na vapnenac, najljepše je posjetiti u podne, jer će upravo tada sve oko vas biti doista modro. Na otvorenoj, zapadnoj strani otoka, idealno je sidrište Biševska luka s prelijepom pješčanom plažom i kultiviranim sezonskim restoranima. Strastvenim moreplovcima preporučamo i oploviti jugozapadni rt imenom Gatula, pa potom krenuti u otkrivanje začudnih pučinskih otoka. I u Lastovskom ćete se arhipelagu osjećati kao da ste pobjegli od civilizacije. Plovite li oko njega, pričuvajte se juga, makar i majstral znade napraviti dosta mora. Obilazak otočkih tajni i ljepota započet ćemo od zapada, gdje prvo lijepo sidrište nudi prolaz Mali Brod između otoka Mrčara i Prežba. A potom slijedi i duboka uvala Velji Lago s nekoliko dobro zaklonjenih krakova koju, poradi utihe, nazivaju jezero. Na jugoistočnoj se strani uvale smjestila glavna otočka luka Ubli s benzinskom crpkom i temeljnom opskrbom. Zaplovimo li južnom stranom otoka, impozantni svjetionik Struga uputit će nas na dobro zaštićeno sidrište u skrivenoj luci, gdje kod Marcelina Simića u restoranu Porto Rosso nikada ne nedostaje jastoga. Daljnja plovidba južnom stranom otoka ne nudi nikakva zakloništa, a prvo se mjestašce imenom Lučica nalazi već na sjevernoj strani otoka. Za mirna se vremena ovdje može vezati uz istočni krak, a potom cestom uputiti do prelijepog Lastova, glavnog otočkog mjesta stepenaste, amfiteatarske gradnje i neobičnih dimnjaka. Nastavimo li dalje na zapad, nakon milje plovidbe, dočekat će nas dobro zaklonište uvali Zaklopatica, gdje će se na dugoj rivi uvijek naći mjesta za privez, a kod mještana za sezone i svježih jastoga. Lastovsko ćemo lutanje završiti u Malom Lagu ili Malom jezeru, dubokoj uvali čije drugo ime govori sve o njenoj zaštićenosti od vjetrova i velikog mora. U Malom Lagu
koji je s onim velim spojen mostićem Pasadur, mogućnosti sidrenja su dobre i raznolike. Na putu prema istoku i Korčuli, nautičarima valja ploviti u skupinu otočića Lastovnjaka, gdje se između Sapluna i Arženjaka može usidriti i okupati. Oni pak, koji kreću za Mljet, proći će i pored impozantnog svjetionika Glavac, smještenog uz drugu skupinu otočića Vrhovnjaka. Lutanje najnaseljenijim hrvatskim otokom Korčulom započet ćemo romantičnim uvalama s njegove južne strane. Prva je od njih Pupnatska luka, u kojoj se može sidriti na 15 metara dubine i okupati na lijepom žalu. Plovimo li dalje prema istoku, jednako su lijepe za sidrenje, odmor i kupanje Bačvica, Orlanduša, Pavija luka i Rasohatica, a prije samog rta Ražnjić uvukla se i prostrana pjeskovita uvala Pržine, popularno kupalište obližnje Lombarde. Zađemo li iz rta, naći ćemo se u lijepom arhipelagu, gdje vas upućujemo na sidrenje i kupanje pod otočićem Sutvara, posjet znamenitom kamenoklesačkom otočiću Vrnik i razgled slikovitog samostana na šumovitoj Badiji. Pred samom Korčulom dobro je zaklonište i sidrište u uvali luka, dodatnog naziva Porto Uš. Prelijepa urbanistička struktura starog grada Korčule na pitoresknom poluotoku samo je jedan od razloga zbog kojih je i ovo mjesto uvršteno u naš prestižni izbor Dream Point nautičkih odredišta. Od ostalih razloga valja spomenuti i pragmatične, poput Acijeve marine, ugođajne, poput starih kula i zidina, trgova, uličica, portala, duhovne, poput tradicionalnog otočkog plesa Moreške i na posljedku gustativne, koje ćete osjetiti u interijeru konobe Adio Mare, gdje vas upućujemo na pašticadu s njokima i slatku rožatu. No zaplovimo dalje, sjevernom obalom, gdje vas na Pelješačkom kanalu mogu iznenaditi refuli bure s obližnjeg Pelješca ili jaki maestral. Već nakon milju plovidbe, oznaka će vas upozoriti na plić Vrbovica, isto imenu uvalu i sidrište, a potom do sljedeće lučice i dobro znanog zakloništa s lukobranom u uvali Račišće valja broditi dobrih 6 milja. Nedaleko Račišća dvije su lijepe uvalice imenima Vaja i Samograd, a nakon 4 milje smjestilo se mjestašce Babina, otvoreno buri, a nedaleko njega i uvala Rasoha. Do zapadnog kraja otoka posjetit ćemo i lučicu Prigradica, a potom zakrenuti u najveći otočki Veleluški zaljev s lijepim sidrištem kraj otočića Gubeša i opjevanim Ošjakom. U samoj se Veloj luci nautičarima najbolje vezati u sjevernu stranu pristana do benzinske crpke, a potom krenuti u razgledavanje luke, starog Leuta Tomislava ili pak u posjet obližnjem atraktivnom neolitskom nalazištu Veloj špilji. Znatiželjnim istraživačima unutrašnjosti preporučamo i posjet mjestu Blato, gdje se može naći dobrog korčulanskog vina i maslinovog ulja iznimne kakvoće. Premda je ova informativna videoplovidba mahom usmjerena na otoke, zaplovit ćemo nakratko i uz južnu obalu Pelješca, drugog po veličini poluotoka hrvatskog Jadrana. Na Pelješcu se po mnogima rade najbolja hrvatska vina, preciznije legendarni Dingač i ništa manje poznati Postup, dok je pak Mali Ston pravi gurmanski raj za ljubitelje školjaka. Na zapadnom se kraju poluotoka do rta Osičac smjestila lijepa uvala Pržina, koja, ako ne zapuše sa zapada, nudi ugodno sidrište i kupalište s pješčanim dnom. Zaplovimo li južnom obalom prema istoku, valja nam se zaustaviti u Orebiću, gdje se može vezati u marini, a potom posjetiti samostan iznad mjesta s kojeg se pruža prekrasan pogled na Pelješački kanal, a u kojem se nalazi Pomorski muzej koji govori o dugoj pomorskoj tradiciji samog Orebića. Na nepune dvije milje plovidbe smjestilo se lijepo kupalište mjesta Mokalo sa svojom šljunčanom plažom i tropskim kafeom.
Kratku plovidbu Pelješcem završit ćemo u Malom Stolu. Ukoliko brodite južnom stranom poluotoka, najbolje je uploviti u Stonski kanal i vezati se uz mol u mjestu Broce. Odavde ćete do Stona i Malog Stona morati cestom, no put će vam se isplatiti, namjeravate li okusiti najsvježije školjke Jadrana iz malostonskog uzgajališta u kojima možete uživati u lijepo uređenom restoranu Vila Koruna. Otok Mljet izdigao se iznad svih nautičkih ideala. Ovo ljubavno gnijezdo slavnog Odiseja i nimfe Kalipso, obitavalište rimskog cara Augusta, zeleni otok zavidne šumovitosti sa znanim nacionalnim parkom, veprovima, jelenima, kunama i mungosima i s više od 100 godišnjih dana temperature iznad 25 Celzijevih stupnjeva, apsolutni je nautički raj. Zaplovimo stoga što prije njegovom 130 km dugom obalnom crtom od samog istočnog kraja i uvale Podškolj kraj otočića Mali i Veliki Školj, sjevernom obalom prema zapadu. Rt Stoba na tom putu upozorit će vas na uvalu mjesta Okuklje, odlično zaklonište s nekoliko priveza uz pristan, lučicu s dva svjetionika i dva plusa koji ukazuju na grebene do zapadne obale. I naredna uvala, imenom Prožura, pruža nautičarima dobro zaklonište i ugodno sidrište, dok se u sljedećoj, imenom Sobra, može vezati uz dugi lukobran, a poradi blizine otočkih močvara u mjesnom restoranu možete okušati i jegulje. Nakon daljnjih 6 milja bez dobrog zakloništa dočekat će vas idilična lučica Kozarica, gdje ako nađete mjesta na molu, valja pristati i posjetiti pansion Marina Radulja, gdje se može ukusno objedovati te razgledati njegovo obrađeno plodno polje s bogatim zasadama prirodno uzgojenog voća i povrća. Zaplovite li dalje prema zapadu, hrid Kula sa svjetionikom uputit će vas na mljetsko Dream Point odredište, Luku Polače, u koju možete uploviti iz čak 6 podjednako atraktivnih smjerova. A odlučite li se potom na sidrenje, šumovita uvala Rogač idealna je za tu prigodu. Ostaci rimske palače vojskovođe Iberija prvo je što valja pogledati u samom mjestu, a potom oprobajte i gurmansku kartu konobe Bourbon. Za nautičare vlasnik je postavio i nekoliko besplatnih priveza s priključcima za struju, a na terasi tik iznad mora možete uživati u dobroj ribljoj ponudi, ali i odličnom gulašu od veprovine. Želite li pak mir iskoristiti u potpunosti, pa se odlučite na samoću i sidrenje, ugostitelji iz Bourbona spremno će vam servirati sve što poželite na vašem brodu. Oplovite li otočiće i pličine na sjeverozapadu otoka, uplovit ćete u najzapadniju mljetsku luku imenom Pomena. Pristana ima pred hotelom, ali i pred pansionima i restoranima na istočnom kraju, od kojih naša komisija preporuča onaj imenom Nine, ugostiteljskog majstora Pere Matana. Pomena je i idealno ishodište za posjet obližnjim jezerima nacionalnog parka, pa vas upućujemo da unajmite bicikl, skuter ili lokalni kabriolet i posjetite jezera, a posebice prelijepi otočić s benediktinskim samostanom Svete Marije. Nešto zapadnije od Pomene, dobar zaklon od vjetrova pruža i uvala pod vrhom Debela glava, a nakon nje oplovit ćemo najzapadniju točku otoka i uputiti se južnom obalom prema istoku. Već nakon 4 milje valja zastati u Gonoturskoj luci pred mjestom Soline, a posebice preporučamo sidrenje i odmor pred prelijepom uvalom Placa. U nastavku, a za mirna vremena, vrijedi zastati i u lijepoj uvali Sutmiholjska, a potom posjetiti i legendarnu otočku znamenitost Odisejevu špilju pod Nobabina polja, koja lokalnim ribarima služi kao spremište. I na posljetku, pred samim istočnim krajem, uplovite u pješčanu Saplunaru, dobro sidrište i zaklonište. A malim čamcem možete u posjet i susjednoj uvali Blaca. Elafiti ili Jeleni otoci najjužniji su arhipelag hrvatskog Jadrana.
sa svojih 13 otoka i otočića, zasadama brojnog ljekovitog i aromatičnog bilja, začudnim starim ljetnikovcima i slikovitim lučicama, predstavljaju još jedno neobično poželjno nautičko odredište. Obići ćemo ih plovidbom od zapada prema Dubrovniku, a prvi u našem nizu jest Jakljan, točnije njegovo najbolje zaklonište, uvala Veli Jakljan, u kojoj se možete vezati uz glavu kraćeg mola, no i mirno sidriti, ne zapušeli sa zapada. Sljedeći u nizu je Lafita, Šipan, najveći je i najnaseljeniji, a njegov razgled započet ćemo sa Šipanskom lukom, gdje će vas u dubini zaljeva iznenaditi slikovito mjestašce s nekoliko lijepih ljetnikovaca i mogućnošću sigurnog priveza uz mol na sjeveroistočnoj strani uvale. Od Šipanske luke vrijedi se prošetati i do Šipanskog polja, a potom obići i dopadljivo kupalište na jugozapadnoj strani mjesta. Druga šipanjska preporučljiva destinacija je mjesto Suđurađ na istočnoj strani otoka, dobro zaštićena luka s podosta mjesta za privez. U mjestu svakako vrijedi pogledati ladanjski kompleks obitelji Skočibuha. A za potrebe okripe upućujemo vas na konobu Stara Mlinica s odličnim pršutom i sirom iz ulja. Susjedni Loput i njegovu istoimenu luku svrstali smo punopravno među odabrana nautička Dream Point odredišta. Zato postoje mnogi razlozi, od kojih izdvajamo mogućnost veza uz molo na sjevernoj i hotelski pristan na južnoj strani uvale. Zatim, mnoštvo slikovitih ladanjskih i sakralnih građevina. Uređene parkove s najvećom palmom Jadrana. Dugu pješčanu plažu. I na posljedku vrijedan gurmanski kutak, konobu kod Perčina, u kojoj možete okusiti riblju mliječ ili lignje i kirnju na Dubrovački. Druga atraktivna loputska destinacija jest uvala Šunj na istočnoj strani otoka, koju krasi lijepa pješčana plaža, tropski kafe i okougodni prizori. Elafitsku plovidbu završit ćemo drevnim centrom Koraljara, otokom Koločepom, gdje ćemo zaviriti u luku Donje Čelo, u kojoj se možete vezati uz mol na južnoj strani uvale i okupati na pješčanoj plaži pred hotelom. Lutanje južnim Jadranom završit ćemo u legendarnom Dubrovniku, koji je sasvim shvatljivo i od naše strane odabran za nautičko Dream Point odredište, premda je ovaj prelijepi grad idealna destinacija za sve putnike. Nautičarima u Dubrovniku stoji na raspolaganju vrlo lijepa marina, smještena u kanalu rijeke Dubrovačke. A one koji bi htjeli biti bliže gradu, upućujemo na luku Gruž, do čije je podulje rive i dobro snabdjevena ribarnica. Za Dubrovnik zaista vrijedi odvojiti i nekoliko dana, osjetiti njegov duh, te ugođaj prošlih vremena i bogate povijesti. U lutanju gradskim ulicama i uličicama vrijedi širom otvoriti oči i razgledati Onofrijevu česmu, Arsenal, Stradun, Palaču Sponza, Stare zidine, Lovrijenac. A dalje ćemo nabrajanje prekinuti, jer je gotovo svaka zgrada stare jezgre spomenik za sebe. Od brojne gastronomske ponude, naša se preporuka zaustavila na restoranu Orsan i njegovoj slikovitoj terasi uz more. A od impresivnog izbora svježe ribe i školjaka, posebno vas upućujemo na degustaciju tradicionalne dubrovačke popare. Zaplovite li od Dubrovnika na jug, svratite pozornost na atraktivne grebene sa svjetionikom, a potom se svakako zaustavite na slikovitom Lokrumu, začudnom botaničkom rezervatu raskošne mediteranske vegetacije. Thank you.
Nautičarima koji namjeravaju broditi južnim Jadranom odlučili smo pomoći u dilemi kuda ploviti i gdje se zaustaviti. U tom smislu kreirali smo dvije Dream Point tjedne nautičke rute za koje vjerujemo da vas neće nimalo razočarati. Unajmite li brod ili pak krenete vlastitim plovilom iz Trogira i Splita, upućujemo vas na Dream Point tjednu rutu sastavljenu od sretne kombinacije otočkih lučica i prelijepih uvala Brača, Visa, Ščedra, Paklenih otoka i Šolte. Razumije se da, poput šaha, ovaj arhipelag nudi neslučajni broj kombinacija, no uvjereni smo kako je ova jedna od onih dobitnih. Prvi dan, Milna Brač. Drugi dan, uvala Stončica Vis. Treći dan, Komiža Vis. Četvrti dan, uvala Lovišće Ščedro. Peti dan, uvala Vinogradišće Pakleni otoci. Šesti dan, Stomorska Šolta. Krenete li vlastitim ili unajmljenim brodom iz Dubrovnika, vođeni našom Dream Point tjednom rutom, dva ćete puta zastati na idiličnim elafitima, uživati u utihi mljetskih uvala, posjetiti Korčulu i Pelješac. Za potvrdu što ćete tamo vidjeti, potrebno je odvrtjeti kazetu unatrag, a za planiranje tjednog jelovnika pregledati naše izdanje Gurmanskog vodiča. Prvi dan, Lopud. Drugi dan, Polača Mljet. Treći dan, Pomena Mljet. Četvrti dan, Korčula. Peti dan, Mali Ston Pelješac. Šesti dan, Šipanska luka Šipan. U Đardinu bilo cviće cvate u Đardinu. Bilo cviće cvate. I evo nas ponovno na kraju još jednog Dream Point video izdanja. Njegujući lijepu tradiciju iz ostalih kaseta, i ovaj ćemo se put od vas, nadajmo se samo nakratko, oprostiti mediteranskim glazbenim ugođajem. Bili pošla za me kao i ostali naslovi, tako će i nautički video peljar južnog Jadrana redovito doživljavati svoja obogaćena izdanja. Za vjerne smo kupce i gledatelje odlučili osnovati i Dream Point klub. Pošaljite nam stoga dopis, e-mail ili telefaks poruku s vašim zapažanjima i postanite tako članom Dream Point kluba. A mi ćemo vas redovito obavještavati o novitetima iz naše buduće kolekcije, popustima i nagradama za najvjernije i najaktivnije članove. Ja za brata moga, joli za me. Ja. Poštovani nautičari i svi drugi ljubitelji mora i hrvatskog Jadrana, želimo vam ugodnu plovidbu i dobro more. Kaži meni, željo srca moga, kaži meni, željo srca moga. Čiri biri bella, bili me uzela, trajna nina ninena. Čiri biri bella, bili me uzela, trajna nina ninena. Čiri biri bella, bili me uzela, trajna nina ninena. Čiri biri bella, bili me uzela, trajna nina ninena.